Hvala Anita, poštovane dame i gospodo. Čast mi biti tu, iako su današnje obaveze brojne, ali snažno smo odlučili dati podršku ovom forumu, jer doista vjerujemo u ideju i činjenicu da je zajedništvo, poglavito glede onkološke skrbi, ono oko čega moramo svi zajedno razgovarati. Dakle, na tragu našeg slogana Zdravlje je prvo, zahvaljujemo vam što kontinuirano pratite naše aktivnosti u naporima da građanima Republike Hrvatske, a danas i šire, osiguramo učinkovitu, dostupnu i modernu zdravstvenu skrb. Bilo je lijepo gledati ovaj video uradak koji pokazuje doista sve ono što smo napravili do sada, ali potpuno jasno da u budućnosti moramo još i više. Suorganizacijom ovog važnog High Level Policy Foruma na temu nejednakosti u onkološkoj skrbi za države Srednje i Istočne Europe želimo poslati snažnu poruku zajedništva i Europe koja raste, Europe koja povezuje, okuplja, štiti svoje građane, Europe koja je asertivna i otvorena prema susjedstvu i globalno. Upravo su ovi postulati bili temeljni stupovi povijesti hrvatskog predsjedanja Europskom unijom i zato se ova konferencija danas je organizirana na mjestu odakle je krenula, u ne tako idealnim uvjetima pandemije, konkretna europska akcija za borbu protiv raka. Prisjetimo se, 2020. godine, osim po globalnoj krizi uzrokovanoj koronavirusom, ostaće ipak povijesno zapisana u zdravstvenoj diplomaciji kao godina važnih političkih iskoraka u interesu boljitka oboljelih od raka. U očekivanju presjedanja lijepe naše vijećem Europske unije, osluškivali smo glasove hrvatskih i europskih građana te uvrstili onkološku skrb na zdravstvenu agendu našeg presjedanja, vodeći računa o političkoj prioritizaciji raka unatoč pandemiji koronavirusa, a pritom smo do kraja 2020. godine intenzivirali i naše aktivnosti u dovršavanju nacionalnog strateškog okvira protiv raka u Republici Hrvatskoj. Nipošto nismo zaboravili naše onkološke bolesnike, nego smo ostavili trajni trag za njihovu zdraviju budućnost sa europskim i hrvatskim planom borbe protiv zloćudnih bolesti. Ministarstvo zdravstva je vrlo aktivno promicalo važnost onkoloških tema i podržalo svojim sudjelovanjem u brojnim inicijativama Europski plan protiv raka, od prvog javnog obraćanja EU povjerenice za zdravstvo do zdravstveno-političkih dijaloga na brojnim ministarskim konferencijama. Bili smo domaćini brojnim europskim zdravstvenim delegacijama i udruženjima pacijenata koje su govorile o potrebi jednake dostupnosti onkološke skrbi svim europskim građanima, neovisno gdje žive. Poruka o važnosti adresiranja nejednakosti u onkološkoj skrbi koju su obol dali Ministarstvo zdravstva, Vlada i naši eurozastupnici, danas je sastavni dio velike evropske vizije i svih akcijskih i izvedbenih planova koji imaju za cilj maligne bolesti pretvoriti u izlječive ili kronične bolesti koje ne uzimaju dragocjene ljudske živote, posebice kada se uzme u obzir da je gotovo 50% raka moguće spriječiti pravilnim životnim navikama i ranom dijagnostikom. Uzevši u obzir da je Hrvatska neprepoznata globalna koljevka zdravstvene pismenosti i da imamo snažnu ostavštinu profesora dr. Andrije Štampara, jednog utemeljitelja Svjetske zdravstvene organizacije, ovakve konferencije su prilika da zajedničkim međunarodnim dijalogom pokažemo svjetlo na kraju tunela za države koje nemaju jednake uvjete i mogućnosti dijagnostike i liječenja te lošije ishode liječenja onkoloških bolesnika. Unatoč svim izazovima, imamo globalno jedan od najsuvremenijih planova protiv raka koji se temelji na ishodima liječenja. Na EU razini smo prvi pokrenuli nacionalni program ranog otkrivanja raka pluća, kojeg provodimo gotovo već 2 godine, unatoč potresima i pandemiji. Implementirali smo nadalje e-karton, koji je dodana vrijednost za bolju skrb onkološkim, ali i drugim pacijentima, i radimo onkološku uputnicu i još neke druge iskorake. Osnažujemo prevenciju. Reformskim mjerama i preventivnim zdravstvenim pregledima borit ćemo se protiv nezaraznih kroničnih bolesti, među kojima je naravno i rak. I to radimo ukorak s Europom, koja je iznjedrila inicijativu Healthier Together za borbu protiv nezaraznih kroničnih bolesti i EU plan protiv raka.
Kao što smo pozvali tijekom predstavljanja naše reforme, želim i danas prenijeti glasnu poruku i poziv svima na akciju, svima onima koji žele dati svoj doprinos zdravoj sutrašnjici. Stoga važno je okupljati, ne izazivati podjele. Važno je inspirirati i učiti od najboljih kako bi svi jednako napredovali. Važno je iskoristiti potencijal evropske vizije i evropske obitelji kako bismo imali zdraviju budućnost za čitavu Evropsku uniju. Važno je investirati u zdravstveno prosvjećivanje kako bismo imali građane koji se odazivaju na preventivne preglede i spašavaju svoje živote na vrijeme. Važno je u duhu tehnološkog razvoja integrirati na vrijeme digitalna rješenja koja iskorištavaju na pametan način podatke u interesu što boljih ishoda liječenja. Važno je iznositi probleme s kojima se suočava čak i Europska unija u smislu loše zdravstvene statistike, ali i za njih ponuditi konstruktivna rješenja. I zato smo danas ovdje, te smo ponosni biti regionalni lider u ovakvom zdravstvenom političkom narativu uz mnogobrojne respektabilne partnere od Europske komisije i Europskog parlamenta do brojnih udruženja civilnih društva i onkoloških pacijenata kako bismo i mi dali svoj obol misiji zdrave, stvarne, osnažene i digitalne Europe u kojoj građani što manje umiru od onkoloških bolesti. Evo, zahvaljujem na pozivu, doista mi je čast biti tu, snažno podupiremo ovu inicijativu i pozivam vas sve da se pridružite istoj. Hvala vam lijepo. Thank you, Professor Beroš, Minister of Health. It is really important to have the support from the health authorities, especially in leading this kind of narrative that gathers all the surrounding member states, but also, I would say, on European level, that the countries which have maybe at this moment poor outcomes to somehow strengthen the narrative that can contribute to the really better care of oncology patients.